Dobar večer, drage kolegice i kolege. Dobar večer. Pozdravljamo vas na početku još jednog webinara iz Uredništva za njemački jezik školske knjige. Da li se čujemo? Lijepo vas molimo samo kratku povratnu informaciju. Je li tehnički sve u redu? U redu, čujemo se izvrsno. Hvala najljepša, odlično, tehnika radi i pruža podršku. Evo, kao što nas vidite ovdje u tandemu, dvije Irene, vjerujem većini poznata lica. Pozdravljamo vas u ulozi višestrukoj večeras. Naravno i ja kao urednica školske knjige za naslove njemačkog jezika u srednjoj školi, ali i kao autorica dijela tih naslova, a i draga suradnica i autorica kolegica Irena Lasić. Drago mi je što imamo priliku ponovno se vidjeti nakon relativno dugačkog vremena. Posljednji put smo se vidjeli u listopadu, od tada smo prošli razno razne izazove i evo nas na početku novog polugodišta, trenutno uživo. Napustili smo fazu online nastave, što je dobro i daj Bože da tako potraje, da svi možemo raditi u normalnom okruženju kako smo navikli i kako nam zapravo kao ljudima i stručnjacima i nastavnicima i našim učenicima najbolje odgovara. Upravo stoga što ste opet uživo sa svojim učenicima, što možete raditi i na tiskanim i na digitalnim materijalima, odabrali smo večeras temu za vas gdje su to sve ti višestruki izvori naših materijala za nastavu, pa stoga i večerašnji naslov radionice, odnosno webinara, Riznica poticaja i dodatnih materijala. Naravno, u ovo doba mi uvijek govorimo i o elektroničkom i o tiskanom dijelu udžbenika, pa će naši primjeri pokrivati sve izvore, dakle i one digitalne kako i tiskane. U prvom dijelu dopustite da vam najavim strukturu našeg večerašnjeg druženja. U prvom dijelu će vas kolegica Irena Lasić provesti kroz e-sferu, odnosno pokazati sve te moguće digitalne materijale koje smo priredili za vas. Nešto od toga je naravno poznato i neminovno u udžbeniku za strani jezik, kao što su vježbe slušanja u slušaonici, novi interaktivni zadaci u vježbaonici, ali ono na što smo osobito ponosni u novoj generaciji udžbenika školske knjige jesu video zapisi sa popratnim zadacima za vježbanje Hör, Sie, Verstehen, dakle ne samo razumijevanje onog što se čulo, već i uz vizualni poticaj. U drugom dijelu našeg večerašnjeg druženja ja ću vas provesti kroz neke nove teme i sadržaje u strukturi udžbenika koja je u novoj generaciji također doživjela bitne promjene i donijela obilje novih materijala. Pa predlažem da krenemo na posao i predajem riječ kolegici Lasić. Hvala, draga Irena. Dakle, kao što je moja kolegica Irena Bilić najavila, ja ću vam reći nešto o materijalima koje možete naći na e-sferi. Budući da ćemo mi danas uglavnom govoriti o seriji Zweite Sprache Deutsch 1 bis 4, htjela bih samo napomenuti da se takvi materijali, dakle vezani za slušaonicu, vježbaonicu i videoteku, mogu naći i u seriji udžbenika Deutsches Klasse 1 bis 4. Dakle, ovo što sada govorimo na primjeru Zweite Sprache Deutsch, možete isto tako naći ako radite po udžbenicima Deutsches Klasse. Pa evo, ja bih vam pokazala, dakle, na koji način i gdje ćete naći materijale koje možete onda obraditi ili direktno u nastavi, bilo ona nastava uživo, bilo ona online nastava. Dakle, nastavni su materijali pogodni i za jedno i za drugo. Dakle, kada ste na e-sferi i kada ste si spustili svoje udžbenike po kojima radite, onda ćete vidjeti da na njima da imate označeno i udžbenik i radna bilježnica i tu dolje podrška. Prema tome, po tim tabovima se u biti i krećete.
Kada vidimo, evo, na primjeru udžbenika Zweitersprache Deutsch 1, pokazat ću kako izgleda taj ulazak i što u stvari tu imamo. Dakle, pod tabom Zweitersprache Deutsch 1 možemo kliknuti na udžbenik, onda otvaramo udžbenik, prelistavamo ga ili možemo kliknuti na radnu bilježnicu, onda prelistavamo radnu bilježnicu. Unutar udžbenika ugrađeni su kodovi preko kojih se može doći do nastavnih sadržaja digitalnih, a te kodove možemo skenirati ili putem mobitela, ako govorim baš zbog učenika koji onda kada obrađuju neke određene sadržaje, mogu preko svog mobitela u ležećoj poziciji pregledavati sadržaje, a može se isto tako preko e-sfere, pa onda klikom na udžbenik i onda iz udžbenika na pojedine zadatke. Dakle, ovdje možemo vidjeti da imamo tab za podršku i kada kliknemo na taj tab, otvorit će nam se onda sve one mogućnosti koje imamo vezano za taj udžbenik. Dakle, to bi bilo sljedeće. Otvaraju nam se lekcije koje imamo u udžbeniku. Prvo je napisano plavim slovima veliko, međutim to nije interaktivno, nego ovaj crni dio je u stvari interaktivan. Kad na njega kliknemo, onda nam se otvara ta zasebna lekcija. Vidjet ćete gore, imamo jedan tab na kojem piše Inhalt, dakle tu je pregled lekcija. I imamo drugi tab koji je podrška nastavniku, o kojem ću nešto malo kasnije reći. Dakle, odlučili smo se za lekciju u udžbeniku broj 1, Schritt 4, Ach du liebe Zeit, i kliknuli smo na ovaj crni dio koji nam se onda otvara i pokazuju nam se tri moguća taba, tri ikonice. To je slušaonica, zelenom bojom označeno, videoteka, koja je označena crvenom narančastom bojom i potom vježbaonica koja je označena ljubičastom bojom. Dakle, odabirom jedne od te tri ikonice, ta tri taba, dalje ulazimo u ono što želimo. U slušaonici su pohranjeni svi zapisi koji postoje na udžbeniku, svi zvučni zapisi. U vježbaonici su dodatni digitalni zadaci, uglavnom zatvorenog tipa, tako da učenici automatski dobiju poruku o tome kako su riješili, to jest jesu li točno riješili. I takav je tip zadataka i u videoteci. Dakle, kada smo kliknuli na vježbaonicu unutar lekcije Ach du liebe Zeit, otvara nam se, odnosno vidit ćemo tab na kojeg idemo, pa kliknemo na njega i pokreni. Ja bih vas sada kratko provela kroz tipove zadataka koji su nam u stvari u tom digitalnom sučelju bili mogući. Pa jedan od tipova zadataka bio je vježba, dakle Zuordnungsaufgabe, dakle da mi dovlačimo ove plavo označene pojmove na određeno mjesto. Nažalost nam ova platforma na kojoj sada imamo prezentaciju, odnosno webinar, ne omogućuje da vam pokažem to doista kako funkcionira, ali princip je da ove plave dijelove dovlačim na određeno mjesto kamo oni trebaju doći. Dakle, vježba dopunjavanja. Potom imamo vježbu koja bi bila vježba sortiranja. Dakle, u toj smo lekciji napravili razliku između djeljivih i nedjeljivih glagola i tu od učenika tražimo da glagole sortiraju. Vidjet ćete, na svakoj od zadataka postoji dolje jedan tab na kojem piše ponovi. Dakle, ako učenik smatra da nije još dovoljno dobro utvrdio ili imao neke pogreške, onda može ponoviti svaku od tih vježbi. Sljedeći zadatak bi recimo bio zadatak utvrđivanja kronološkog redoslijeda. Ovdje je to napravljeno na principu mjeseca u godini, dakle učenici ove sive dijelove miču i stavljaju na adekvatno mjesto. Sljedeći tip zadatka, opet imamo jedan zadatak sa dovlačenjem pojmova, ovdje imamo i slikovni materijal u igri.
Potom imamo izraze koje treba pospojiti da bi tvorili jedno fiksno, dakle glagole koje trebamo spojiti sa ostatkom izraza da bi dobili fiksni izraz. Nakon toga imamo recimo zadatke dopunjavanja gdje učenici sami upisuju, dakle malo smo tu se vratili na vježbanje brojeva i pisanje brojeva. Dakle, ovdje oni sami upisuju riječi. Onda imamo isto uspostavu kronologije, korisna vježba i za maturu u kojoj imamo isto tako zadatak koherencije i kohezije, uspostave koherencije teksta da bi se provjerilo razumijevanje čitanja. Ovo je to na vrlo niskoj razini, ali svejedno tip zadatka je taj. Vidimo na sljedećem zadatku, poigrali smo se recimo sa povratnim, sa zamjenicama. Dakle, učenici trebaju opet upisati, dopuniti što nedostaje u odnosu na kontekst koji im je dan. Dakle, vidite ovdje imamo vježbi i za leksik, i za gramatiku, i za razumijevanje pročitanoga u ovom tipu zadataka u vježbaonici. Dakle, nakon što je učenik prošao sve zadatke u određenoj lekciji, može ići na svaki zadatak zasebno na ponovi, nakon što je provjerio je li mu točno ili krivo, ide na ponovi, ako je nesiguran, da ponovno utvrdi gradivo i kad dođe do kraja, ovako se zasivi i tu je moguće ići ponovi i onda se ide od početka te lekcije, idu zadaci ponovno. Klikom na ovaj x-ić gore izlazi se iz zadataka za tu lekciju. Evo ga, dakle to bi bila vježbaonica, a sada bi ukratko rekla o zadacima, novim zadacima koje smo uvrstili u slušaonicu. Dakle, vi znate da još i od prije postoje zvučni zapisi koje smo imali prije na CD-ima, u međuvremenu na e-sferi, a sada smo još tim zadacima dodali i zadatke slušanja u kojima se koji su napravljeni standardizirano po principu Richtig falsch ili ABCD ili poveži i tako dalje. Pa evo na koji način ćete doći do tih zadataka, tu bih ukratko željela pokazati. Dakle, klikom idemo na slušaonicu, potom nam se otvaraju opet naše lekcije, biramo lekciju koju hoćemo. Sad sam evo na primjeru udžbenika Zweite Sprache Deutsch 2 i odabrala sam lekciju Grüße aus Berlin i hoću sada u toj lekciji pokazati kako izgleda kada otvorim slušaonicu. Dakle, pokazuje se broj zadatka Aufgabe 15 koji je identičan broju zadatka u udžbeniku. Dakle, tu vidimo poklapanje toga da lakše pronađemo koji je taj zvučni zapis i klikom na play puštamo zvučni zapis. Možemo ga u svakom trenu pauzirati i krenuti iz početka. Dakle, Aufgabe 15, pa evo samo bih pokazala, to je recimo jedan od novih zadataka koje smo umetnuli u naš udžbenik broj 2, Was hat Anna gestern gemacht? Imamo tekst koji, za razliku od ostalih tekstova za slušanje, nije otisnut u samom korpusu udžbenika, nego na kraju u transkriptima, gdje se nalaze i ostali tekstovi koji su za slušanje. Dakle, cilj ovih tekstova nije da se poslije taj tekst mora pročitati, nego je baš školovanje slušanja. Evo ga, dakle, ovako izgleda taj zadatak. Učenici poslušaju tekst, nakon toga odluče Richtig oder falsch. Gledalo se da se uglavnom rabi vokabular koji je u toj lekciji već i onako obrađen mahom. Nije isključivo, budući da u tekstovima za slušanje mora biti i nekih novih izraza da učenike malo dodatno napregnemo da razmišljaju šta bi moglo biti značenje tih nepoznatih novih riječi iz konteksta.
Evo, dakle, još jedan primjer vezano za novi tip zadatka, Aufgabe 25, u prvom, isto tako, u Schritt Nummer 1, wer ist das? Also man beschreibt Personen, opisuju se osobe i prema opisu osoba trebamo kliknuti na osobu koja se upravo opisuje. Kao što sam već komentirala, svi novi tekstovi za slušanje, kao i oni stari, otisnuti su od straga u udžbeniku i ovi novi tekstovi koji su nadodani otisnuti su u boji te lekcije za razliku od starih tekstova za slušanje koji su otisnuti crnom bojom. Još bih vam nešto željela reći vezano za zvučne zapise. Naime, to je nešto što je meni osobno jako puno pomoglo u izvođenju nastave. Kako i mene, vjerujem da i vas zna nekada tehnika neugodno iznenaditi, pa ja sad očekujem da ću nešto moći odraditi putem interneta, otvoriti sferu, pustiti zvučni zapis, ali to baš i ne bude slučaj, ili mi se promijeni učionica ili već nešto se dogodi. Zato sam ja sve zvučne zapise za udžbenike na kojima radim u školi spustila na svoje računalo. Dakle, to ćete vidjeti u pod tabom podrška nastavniku. Dakle, kada kliknete na pojedini udžbenik, podrška nastavniku i onda imate zvučne zapise i imate tu tab prikaži popis. Kada kliknete na taj prikaži popis, otvaraju vam se svi zadaci koji postoje, koji su zvučnog tipa, po lekcijama, po broju zadatka. A vi isto tako možete sve te zadatke, odnosno sve te slušne tekstove, spustiti sebi na svoje računalo. A ja sam još tu napravila i korak dalje, pa sam ih sa računala prebacila na mobitel. Tako da ja u školu u stvari nosim samo jedan zvučnik i kojim se onda sa Bluetoothom spajam na svoj mobitel. I to znam da će mi onda tehnika uvijek funkcionirati, da ću je uvijek imati pri ruci. Tako da sve svoje zvučne zapise sa svih udžbenika na kojima radim imam na svom mobitelu. Evo ga, dakle, odzipate, odnosno skinete ovdje na svoje računalo. To onda izgleda ovako na vašem računalu i onda sve te podatke prebacite na mobitel. Možete si, ako želite, ako volite raditi sa USB stickom, možete si i na USB stick. Ja ne volim niti USB stick, zato što sam i tu imala koje kakvih komplikacija, virusa, koje čega, ali evo, ovo mi je nekako najsigurniji i najbrži i način kojem najviše vjerujem. Evo ga, na primjeru udžbenika broj 3, željela bih vam još prikazati treći dio naše e-sfere, a to je videoteka. Prikazat ću je na primjeru prve lekcije, Joben im Urlaub. Naime, treći tab ovdje, treća ikonica, videoteka, kada kliknemo na nju, otvara nam se video zapis. Po svakoj lekciji imamo jedan video zapis. U prvim lekcijama zna biti i dva video zapisa, ali načelno se radi o jednom video zapisu koji je didaktiziran sa 5-6 interaktivnih zadataka. Dakle, uvijek su nam videi vezani za temu lekcije, pa je tako u trećem udžbeniku prva lekcija Joben in den Sommerferien nam je na temu Joben in den Sommerferien. Kada kliknete na video, otvara vam se video koji ovisi o tome radi li se o udžbeniku za prvi, drugi, treći ili četvrti razred, je različitog trajanja. Videi načelno traju u prvom razredu do minute, a onda kako smo u višim razredima prema 2 ili 3 minute. Dakle, jedna relativno kratka forma, uvijek su to dijaloški razgovori, uglavnom dijaloški razgovori vezani za situacije iz udžbenika. Kao što vidite, ovdje trajanje je, koje sam spomenula ovdje, recimo 2 minute, a ovdje kada pogledate moguće je da si sliku proširite na cijeli zaslon pa da gledate video na cijelom zaslonu kompjutera ili mobitela.
Dakle, nakon što su se učenici barem jednom pogledali video, a vrlo vjerojatno će se morati vraćati nekoliko puta na video da bi mogli zadatke točno odgovoriti, idu na zadatke. Kao što sam rekla, obično bude po 5 zadataka za video i oni su vezani za vještinu razumijevanja slušanja, to jest gledanja i slušanja u kombinaciji. Pa evo, na primjer, tip zadatka koji imamo, sortiere die Fragen, die im Gespräch vorkommen, welche Fragen stellt Sophie, welche Antonio und welche niemand. Dakle, ako su pozorno slušali što se govori u videu, znači ko je postavio koje pitanje i adekvatno dodijeliti. Dakle, dovući pitanje u kućicu uz određeno ime. Drugi tip zadatka je, na primjer, klike nur die richtigen feststellungen über das Gespräch zwischen Sophie und Antonio an. Dakle, isto tako moramo tu ići na finije slušanje, na detaljnije slušanje, jesu li to oni izgovorili, nisu to izgovorili, tiče li se onoga što smo vidjeli, dakle, što smo vidjeli u videu ili u stvari ne. Dakle, tražimo jedno pozorno gledanje i slušanje. Nakon toga, zadatak je ergänze den folgenden Text über Antonius Sommerjob, zwei Wörter bleiben übrig. Dakle, tu već imamo kombinaciju razumijevanja pročitanog sa onime što su oni prije pogledali i poslušali. Dakle, opet imamo zadatak dovlačenja određenog pojma u određenu kućicu. Potom imamo za svaki video klasičan tip zadatka, dakle pitanje višestrukog odabira A, B ili C, uvijek jedan odgovor točan, trebaju kliknuti na točan odgovor. Potom imamo uspostavu koherencije rečenice, dakle da probaju naći dijelove rečenice i da smjeste u kućice ko je šta rekao i kako ta rečenica u stvari zvuči. Dakle, redoslijed riječi u rečenici treba uspostaviti. Ono što sam željela prikazati je da su ti novi zadaci vezani za gledanje svi označeni jednom posebnom ikonicom, dakle svi u sebe imaju kao prvo ovaj kod koji učenici mogu skenirati i imaju filmsku vrpcu pored sebe. Dakle, na taj način smo označili sve zadatke u kojima imamo video prilog. Vidjet ćete da su ti zadaci sa videima smješteni ili negdje pred kraj udžbenika ili nakon što se završi neka određena tematska cjelina, tako da bi to isto činilo jednu cjelinu sa onime što učenici upravo rade. Dakle, evo u malo povećano kako izgleda ta naša sličica za video. I na kraju ovog svog dijela željela bih vam najaviti da u Zweite Sprache Deutsch 4 moja kolegica Irena i ja vrijedno radimo na četvorci, da pače ne da vrijedno radimo, nego smo se već naradili i predali to sve ministarstvo i čekamo na odobrenje, zeleno svjetlo da ga možemo upotrijebiti u idućoj školskoj godini. I ono što bih željela reći je da je princip zadataka u e-sferi poput ovih dosada opisanih u Zweite Sprache Deutsch 1, 2 und 3. Eto ga. Ja sam sa svojim dijelom prezentacije gotova, pa me zanima ako eventualno imate pitanja prije nego što krene dalje moja kolegica Irena. Dakle, važno je zvati se Irena u našem slučaju. Evo, rado ću odgovoriti ako imate bilo kakvo pitanje prije nego što onda riječ prepustim drugoj Ireni. Eto, ako pitanja nema, ona mogu doći i kasnije, pa na kraju možemo još odgovoriti. Ja riječ prepuštam kolegici. Hvala vam.
Hvala puno, Irena, za ovu šetnju kroz digitalni, odnosno elektronički dio udžbenika. Ponavljanje je majka mudrosti, pa vjerujem da je ovaj detaljni prikaz koji je Irena još jedanput napravila, iako sam sigurna da većina vas u dušu već poznaje e-sferu i njezine mogućnosti, no nikad nije suvišno ponoviti nešto, osobito kad je tu bezbroj različitih tehničkih detalja koje treba jednostavno isprobati, što bismo rekli handeln des Lernen i u ovom primijenjenom obliku. Vrlo često kad me kolegice s terena pitaju za određeni dio potpore ili pak za određene sadržaje, ostanem iznenađena da neki sadržaji im još nisu poznati ili neke mogućnosti, pa onda nije od zgorega da smo sada prošli kroz ove sve elemente. Evo ga, na ovim print screenovima koje možete vidjeti vezano za udžbenik Zweite Sprache 4, znači završetak naše serije, sva četiri razreda, mogu s ponosom reći da će i povjerenstvo vidjeti prve videozapise, dobiti dakle sve elemente elektroničkog dijela udžbenika kao što ste vi to sada već i u praksi, vjerujem, iskoristili za udžbenike u prvom i trećem razredu. I naglašavam još jedanput da ovakva struktura dakako postoji i u drugoj seriji Deutsch iz klase, no nama je bilo praktičnije i lakše raditi na onim sadržajima koje smo i same osmislile. Prelazim sada na drugi dio našeg tematskog druženja. Na početku sam rekla da riznicom dodatnih materijala smatramo i sadržaje koji su zapravo proizašli iz nove strukture naših udžbenika, a to su sadržaji na kraju samog udžbenika koji nisu vezani za ritam broja lekcija, nego su zapravo na neki način bonus uz sve ono što donose lekcije, samih 8 lekcija u četvrtom razredu 6, a i onih naših poznatih dodataka Rückblick, dakle sadržaje koji obuhvaćaju produbljivanje tema pojedinih lekcija. Najčešće su to 3 lekcije u jednoj dodatnoj cjelini. U ovoj preglednoj tablici možete vidjeti što smo to zapravo pokrili kroz 4 udžbenika. Krenuvši od ideje u prvom udžbeniku da izdvojimo blagdane iz ritma lekcija kako bismo ih mogli obrađivati ne onda kad smo baš do toga došli u udžbeniku, nego u bilo kojem trenutku kad nam to kalendarski, vremenski i drugačije odgovara. Kao što vidite u prvom udžbeniku, to su bili zaista klasični blagdani koji su specifični i za kulturu njemačkog govornog područja, naravno i za našu kulturu. Međutim, onda smo razmišljali što bi dalje bilo korisno da proširimo horizonte naših učenika i da povežemo te dodatne sadržaje, naravno i sa novim zahtjevima kurikuluma, a to su međupredmetne teme. Kroz sve teme u našim udžbenicima i zadane preporučene teme, naravno da uvijek postoje dodirne točke i sa međupredmetnim temama. Međutim, neke teme su prilično specifične i ne možemo ih nužno provesti baš u svakom udžbeniku. Kao što je, na primjer, jedna prilično specifična tema, održivi razvoj ili pak zdravlje. Vrlo često imamo u svakom udžbeniku neku temu vezanu za zdravlje, ali ne nužno. Ili pak poduzetništvo, jedna vrlo tipična tema, ali ne nužno zastupljena u svakoj lekciji. Tako da, evo, krenuli smo u drugom udžbeniku na međunarodne, ne bih nazvala blagdane, ali određene praznike kao što su Dan žena, 1. maj, ili pak Evropski dan, Dan Evrope, gdje želimo onda dati podršku građanskom odgoju, osobnom razvoju. Treći udžbenik se više bavi takozvanim danima za akciju. U njemačkom postoji taj izraz Aktionstage, bilo da je to akcija u smislu poboljšanja nečeg i osvještavanja nečeg u vlastitom životu ili pak na društvenoj razini. Pa tako govorimo o dijabetesu, znači šećernoj bolesti, o danu planete Zemlje, ekološka tema
I u četvrtom udžbeniku dolazimo do jedne povijesno-kulturološko-običajne razine koja podupire onda onu međukulturnu kompetenciju. Detaljnije ću vam o tome izložiti tijekom prezentacije. Teme su pokrivene naravno i u udžbeniku i u radnoj bilježnici. Paralelne zadatke i dodatne sadržaje naći ćete udžbenik i radna bilježnica, ali i na e-sferi. Tako da e-sfera nudi vježbaonice i na temu ovih tekstova, odnosno zadataka koji su obrađeni u tiskanom dijelu udžbenika. Koje su nam zapravo ciljne skupine za ove dodatke? Znam da će neki od vas reći ne stignemo napraviti ni temeljne lekcije, a kućemo još s ovim. Dakako da su na prvom mjestu oni programi koji imaju na raspolaganju veći broj sati, bilo da su to programi sa 105 ili 140 sati, ali nemojmo da ona ideja poticanja nadarenih učenika ostane samo u teoriji i na papiru. Dakle, na njemačkom naš poznati Binnendifferenzierung, upravo ovi dodatni sadržaji uz udžbenika mogu biti dobar materijal da naše nadarene učenike, one koji mogu i žele više, zadužimo sa radom na dodatnim sadržajima iz tog dijela učenika. Ovo je dobar materijal i za pripremu učenika za natjecanja, osobito kad je riječ o proširivanju njihovih leksičkih znanja i vježbanju razumijevanja čitanja, kao i za pripremu za maturu, jer ti svi dodatni tekstovi i vokabular potiču upravo proširivanje i mogućnost i veću vještinu razumijevanja tekstova i vještinu čitanja. Uz jezične poticaje naravno da ide i dodatni poticaj, pa tako kao što sam već naglasila, ovisno o temi obrađenoj u pojedinom dijelu i u pojedinom udžbeniku, pokrivamo, kao što ću pokazati na primjerima, određenu međupredmetnu temu. Razvijamo općenito svijest učenika o značaju pojedinih datuma, o značaju pojedinih pitanja u društvu, u prevenciji i očuvanju zdravlja njih samih, ali naravno njihovih članova obitelji, prijatelja. Te to je naravno i dodatni poticaj za razmišljanje o njihovim vlastitim životnim navikama, vlastitoj ulozi u društvu. I na kraju, naravno, ona uvijek neizbježna međukulturna kompetencija temeljem uspoređivanja vlastite sredine, vlastite okoline sa načinima i navikama u drugim zemljama, ovdje primarno zemljama njemačkog govornog područja. Evo nam jednog primjera za područje osobnog i socijalnog razvoja, mladi i Europa je dakako jedna vrlo aktualna tema i učenicima bi trebala biti intrigantna. Vrlo brzo kad završe srednju školu, dolaskom na fakultet, dobivaju mogućnost sudjelovanja u Erasmus i drugim razmjenama. Ovo bi trebalo biti zanimljivo i pobuditi njihovu znatiželju. Širimo im horizonte, opisujemo mogućnosti putovanja i naravno uz to razvijamo dodatne kompetencije. Svaka od ovih tema je obrađena i kroz zadatke koji potiču timski rad, rad u skupinama, zadatke koji potiču argumentirano iznošenje njihovih stavova i mišljenja o određenoj temi, tako da zaista ovi sadržaji višestruko mogu biti korisni za razvoj vještina, ne samo jezičnih, nego i ostalih naših učenika. Još jedan primjer, kao što sam rekla, važna međupredmetna tema, zdravlje i već najavljena tematika šećerne bolesti, odnosno dijabetesa, poticanje brige za vlastito zdravlje. Napomenula bih još da je jedna od bitnih specifičnosti obrade ovih tema i razvijanje strukovnog nazivlja. Nikad ne znamo tko će od naših učenika eventualno završiti na studiju medicine ili kolegice i kolege koje možda rade po ovim udžbenicima u medicinskim školama. Dakle, jedan dio tih tema dakako donosi i specifično strukovno nazivlje za određenu struku. Ovo je tema na način kako je obrađena u udžbeniku, a paralelno
ju imamo i u radnoj bilježnici. Radne bilježnice zaista su usmjereni, zadaci u radnim bilježnicama su usmjereni na produkciju i na primjenu znanja. Evo ovdje konkretno je zadatak raspraviti sa svojim učenikom u klupi ili u manjoj skupini o pojedinim izazovima borbe sa jednom takvom bolešću kao što je šećerna bolest ili dijabetes. Druga tema koja je obrađena u sklopu održivog razvoja i građanskog odgoja je naravno uvijek vječno prisutna tema u nastavi njemačkog jezika, a to je očuvanje okoliša. Ovaj put na malo drugačiji način, na način rasprave o obilježavanju Dana planete Zemlje. Naravno, u sve one motive zašto i kako je taj dan na međunarodnoj razini uopće nastao i tko je odlučio da ga se obilježava, a onda kao nadopuna toj, recimo tako, globalnoj, odnosno okolišnoj problematici i svi oni aspekti ugrožavanja okoliša kojih smo svjesni i na kojima radimo. U radnoj bilježnici to izgleda ovako, sa jednim zanimljivim zadatkom za pisanu produkciju. Zadatak je učenicima da sastave kratki prilog za zamišljene školske novine o ugroženim vrstama. Tu naravno mogu razgovarati i o ugroženim vrstama u našoj zemlji. To ne moraju nužno biti neke ugrožene vrste iz egzotičnih krajeva našeg planeta. Uvijek je jako dobro krenuti s usporedbom onog što je u njihovom okruženju prisutno. I posebno bih još željela istaknuti da su ovi svi dodatni sadržaji u sva četiri udžbenika zapravo jedna jako obogaćujuća podloga za primjenu znanja i razvijanje novih vještina, kao što je istraživački i projektni rad. A naravno sve je to u sklopu one domene koju svi promičemo, to je učiti kako učiti, kako rabiti informacijske i komunikacijske tehnologije i tako, poticanjem tih zadataka, rada na tim zadacima zapravo pripremamo naše učenike prije svega za iduću fazu obrazovanja, dakle za studij i obveze koje će ih u tom kontekstu dočekati, ali naravno i za svijet rada, jer danas gotovo ni jedna radna sredina više ne funkcionira bez da zahtjeva rad na projektima ili u timovima. I primjeri koje sam navela i koje ćete tek moći vidjeti nakon odobrenja udžbenika za četvrti razred su zapravo ilustracija onog na čemu kontinuirano radimo, a to je poticanje i razvijanje međukulturne komunikacijske kompetencije usporedbom vlastite i strane povijesti, kulture i običaja. Za četvrti udžbenik izabrale smo nacionalne praznike. Pod nacionalnim praznicima podrazumijevamo ono što je u Hrvatskoj pandan dan državnosti. Takve dane državnosti imaju sve zemlje njemačkog govornog područja, nazivaju ih na različite načine. In der Schweiz ist das die Bundesfeier am 1. August. Svi znamo vrlo vjerojatno nam je najbliži dan njemačkog jedinstva, Tag der Deutschen Einheit am 3. Oktober. Und in Österreich ist das der Nationalfeiertag am 26. Oktober. Nismo ih obrađivali isključivo na povijesni način, obrazlažući kako i zašto je došlo upravo do obilježavanja tog dana, iako smo naravno i tu pozadinu morali ukratko prikazati, ali smo željeli dati tome jednu toplinu obitelji, toplinu društva, kako i koju ulogu ti dani imaju u određenoj sredini, pa smo uključili onda i kulinarske elemente, koji su to jela koje u jednoj ili drugoj kulturi su tipična za obilježavanje blagdana. Usporedimo to sa hrvatskim običajima, kako slavimo, kako se ljudi okupljaju, da li je to na otvorenom, da li je to isključivo u obitelji. Pa evo nekoliko primjera na tu temu. I to iz zemlje koja nam je možda malo manje prisutna u našim udžbenicima, i to Švicarska, Bundesfeier am 1. August.
prikaz slavlja uz vatromete i takozvane krijesove. Mi znamo da su kod nas u našoj kulturi, recimo, ivanjski krijesovi nešto što je vrlo lijepo i specifično, a evo sad će učenici imati priliku upoznati da takozvani Hohenfeuer postoje i u švicarskoj kulturi i naravno neizbježna kulinarske delicije prisutne kod nas u različitim blagdanskim prigodama i u specifičnom, evo, ovom švicarskom blagdanu za dan švicarske državnosti. To je bila naša šetnja kroz dodatne sadržaje u udžbenicima, bilo da je riječ o elektroničkom dijelu udžbenika, bilo da je riječ o tiskanom dijelu udžbenika, a sad smo otvoreni i za sva vaša pitanja. Bilo da se tiču, imamo još dobrih 5 minuta, u vremenskim smo zadanim okvirima, pa budite slobodni pitati bilo koje drugo pitanje možda koje je nevezano za temu izlaganja, a možemo vam pomoći izravnim odgovorom. Do sada smo u našim webinarima obrađivali tematiku zadataka za provjeru učeničkih postignuća, takozvanih ZVUP-ova. Evo, mogu najaviti da ćete početkom ožujka dobiti 3. paket zadataka po principu da ćete i dalje dobivati zadatke za provjeru razine razumijevanja teksta, provjeru slušanja, naravno kao i do sada u paketima ćete dobiti zvučne zapise koje snimaju izvorni govornici, prijedloge zadataka za pisanje esejskih uradaka i dakako moguće scenarije čak i za mündliche Kommunikation, za provođenje usmene provjere znanja. Nadam se da su vam do sada ti paketi zadataka za provjeru znanja prema novim zahtjevima, znači isključivo prema jezičnim vještinama, bili od pomoći. Ulažemo u veliki trud da vam ih na vrijeme uspijemo isporučiti preko školskog portala. Ispričavamo se ako ste zapazili bilo kakve propuste, nastojimo to zaista javite nam u svakom slučaju. S jedne strane činjenica da su dokumenti testova u Wordu naravno omogućuje da sve što ste zapazili i sami ispravite prije nego date učenicima. Trudimo se zaista da u kratkom roku produciramo što više možemo. Trenutno imamo 6 udžbenika, odnosno 7, ispričavam se, udžbenike Deutsch iz klase 1 do 3 i udžbenike Zweite Sprache 1 do 3, te naš novi udžbenik na koji smo osobito ponosni, Gute Reise, koji također pratimo sa paketima zadataka za provjeru učeničkih postignuća. Tako da je 7 paketa paralelno u razdoblju od 2 mjeseca isporučivati nije malo, tako da se ispričavamo ako koji put se zalomi koja tipkarska greška ili možda koji drugi propust. Evo, otvoreni smo da nam prijavite sve što ste zapazili da možda nije sasvim savršeno uspjeno biti isporučeno. To je dodatni komentar što se tiče te ponude. Da li ima nešto što biste vi željeli još dodati, pitati? Evo, kolegica je najavila da će snimka ovog webinara biti dostupna. Adrese, mail adrese kolegice Lasić i moju adresu u uredništvu školske knjige, vjerujem već poznajete i najsrdačnije vas pozivamo da nam se javite sa dodatnim komentarima, pitanjima, nedoumicama. Možda chat nije dovoljno velik prostor da nam sad opišete sve što biste htjeli, pa vas pozivamo da nam evo već večeras uputite pitanje i putem maila ili nas slobodno nazovite i telefonom. Naše telefonske kontakte ćete naći na stranici školske knjige. Ja ću vrlo rado spojiti i vas i sa autoricom i dragom kolegicom Lasić ili sa bilo kojom drugom autoricom koja radi na našim udžbenicima za srednju školu, jer znam i ponavljam, dobri materijali zapravo su rezultat povratne informacije vas sa terena i naše kontinuirane suradnje, koje se i dalje toplo nadam. Zahvaljujem što ste večeras bili s nama. Želim vam da ovo polugodište bude
što bolje, što uspješnije, uz što manje iznenađenja, da svi zdravi i veseli možemo ostati na svojim radnim mjestima, u razredima i raditi svoj posao na onaj način kako to najviše volimo. Hvala vam puno i do našeg idućeg susreta u ožujku kad najavljujemo temu sadržaja i materijala za pripremu mature. Do novog susreta, svako dobro i srdačan pozdrav. Doviđenja još jednom. Doviđenja.